Ovako se testira odakle puše vjetar, pošto su oči najosjetljivije, navlačene su uvijek. Ako nećete prstom da široko otvorite oči i okrećete glavu u pravcu vjetra, to je zato što sad puše jako vjetar, pa se vjerovatno neće čuti, pokušavam snimati iz pravca vjetra. Ovdje smo našli jednu od jestivih biljki koje se u rano proljeće već mogu brati. Može se koristiti za salatu, a isto je i ljekovita. Kod nas je zovu mišjakinja ili mišjenjak. Na engleskom se zove chickweed. Prepoznajete od drugih, ima taj bijeli cvijet po kojem ga na latinskom zovu biljke zove grupe stella. Ima bijeli cvijet, ali za razliku od ostalih koje liče na nju, može se prepoznat po ovoj jednoj prugi, ima samo jednu prugu dlačica po stabljici, dok ostale imaju dlakavu čitavu stabljiku. Može se koristiti za probleme, liječi probleme s varenjem, može se koristiti u salatama, liječi probleme s menstruacijom. Gorčevna. Možete je koristiti za salate, možete je kuhati, ne treba se pretjerano koristiti zbog toga što ima neke kiseline koje mogu biti štetne u velikim količinama. A isto tako može se koristiti čaj od jagorčevne kad vas boli grlo. Jetrenjak, neka od hepatika. Stari Rimljani su ga nazvali tako zato što ih podsjeća na jetru. Oblik lista. List je trodijelan i onda je Paracelsus imao onu svoju teoriju da se po obliku neke biljke može liječiti onaj organ na koji ona podsjeća. Moderna nauka ne priznaje tu teoriju, ali hemijski sastav te biljke pokazuje da bi to moglo biti tačno. Osim što je ljekovita i jestiva je.